Izjavu ministrice Vesne Pusić kako bez ulaska u Europsku uniju nema mirovina u listi za Rijeku smatraju krajnje neprimjerenom i neodgovornom. Kampanju ministarstva financiranu državnim novcem smatraju kontraproduktivnom jer odbija građane da glasaju za ulazak u Europsku uniju. Ministrici Pusić predsjednik liste za Rijeku zamjera da u cijeloj kampanji nije dala dva suvisla argumenta za ulazak u EU. Usto smatra da bi na referendumu u nedjelju bilo više glasova za, da kampanje nije ni bilo. Lista za Rijeku je za ulazak u Europsku uniju i pozivaju Riječane da u nedjelju izađu na referendum i zaokruže za. Ne smatramo da se radi o nekom ulasku u neki neoliberalni pakao. Svjesni smo toga da i u Rijeci i u Hrvatskoj neće biti odmah bolje čim se uđe u Europsku uniju. Ne radi se o nekoj obećanoj zemlji, međutim radi se o jednom prirodnom okruženju u kojem se nalaze i Hrvatska i Rijeka i radi se o jednom okviru koji će nam omogućiti da naše probleme rješavamo na efikasniji način. Izolacija nije rješenja za riječke i hrvatske probleme, izolacija te probleme produbljuje i nije u interesu riječke privrede i riječkog prometnog pravca, poručili su iz liste za Rijeku.